princ se već usadio što živi sam. Nije znao što bi, sve do dana kada se dosjetio da bi mogao pronaći prijatelje koji bi se doselili na njegov planet. Zaputio se prema prvom planetu. Bio je veliki prostran, a na njemu samo jedan dvorac i mala kućica. Dobran, ima li koga? Dobar dan, dječaci, jesi li ti moj novi podanik? Nisam, ja sam došao u posjet sa novim prijateljima, hoćeš živjeti samo na moj planet. Na krivom si mjestu, ne mogu s tobom poći, moram vladati ovim planetom. Ali vladati kime, ovdje nema nikoga. U krivu si, ja ovdje živim sa svojim slugom u Mišljenkom. U početku mi je bio podanik, ali ga nisam mogao slušati kako se hvali. I naredio sam mu da bude moj sluga. Može li vaš sluga poći sam? Zapovjedam ti da sjedneš, sada ćemo ga pozvati. Mišljenko! Nikada ga nema kada ga treba. Dobar dan, kralju. Dobar dan, dječiće. Dobar dan. Kralju, prinče, vas se sviđamo na ovaj šešir. Ja mislim da bi savršeno. Koliko puta sam ti naredio da se ne hvališ, no ti opet i opet. Prostite, večanta. Mišljenko, želiš li poći samo na moj planet? Na tvoj planet, vrlo rado, ali kralju. Mišljenko, naredim ti da pođeš s mojim princom na njegov planet. Hvala vam, Čanto, hvala. Samo kada dođemo vidjet ću mamni planet. Moj mamni planet, 3 vulkana i s jednom prekrasnom ružom. Mali princ i Mišljenko živjeli su sretno na njegovom malom planetu. Na malom planetu s 3 vulkana i jednom prekrasnom ružom. Bravo, super ste, ajde.